draga djeco i dragi roditelji, dobro nam došli u još jedan dječji kutić. Povodom završetka dječjeg tjedna u Ozlju je održan dječji buvljak. Svako dijete dobilo je priliku prodati ili zamijeniti svoje stare igračke, slikovnice, odjeću i rukotvorine. Ispred dječjeg vrtića Zvončić u Ozlju danas se mogao čuti samo žamor sretne i uzbuđene djece. Dobili su priliku preuzeti ulogu pravih malih trgovaca i tako sa svojim vršnjacima pregovarati o cijenama svojih igračaka, slikovnica i odjeće. Osim klasične valute eura, prihvaćali su se i slatkiši, kolači, voće i slično. Pa, zaista se može naći svega. Jako je teško reći što je najpopularnije, to će možda najbolje reći djeca. Osim igračaka i odjeće, tu bih istaknula da su i naše odgojiteljice iz dječjeg vrtića, koje su se zaista potrudile, koje će djeci raditi lude frizure, face painting, spekle su i fine kolače, a sve to će zapravo ići u donacijske svrhe, znači sav prihod koji se prikupi ide za provedbu projekta Super Friend, koji se bavi prevencijom međuvršnjačkog nasilja. Ovo je drugi ovakav dječji buvljak u organizaciji Društva naše djece Ozelj. Odazivom su i više nego zadovoljni te planiraju nastaviti sa sličnim programima. Pa evo, kao što sam rekla, znači ovo je završetak zapravo programa dječjeg tjedna koji je bio izrazito bogat. Cijeli program dječjeg tjedna bio najava nekakvih novih programa koje ćemo provoditi tijekom cijele godine. Tako da smo krenuli sa pričaonicama za bebe. Nastojat ćemo barem jednom mjesečno neki kvalitetan sadržaj za bebe pružiti. Krećemo i raditi sa mladima, tako da su recimo mladi imali po prvi puta kviz za mlade koji je isto prošao jako dobro i to nas veseli, jer znači da sve to što smo zamislili će zapravo je i potrebno i imat će dobru posjećenost. Također tu su i naše klasične pričaonice, imali smo malu školu arheologije u suradnji sa muzejem. Zaista, evo, bogat program, jako smo ponosni na njega i ono što je najvažnije, djeca su sretna, djeca su zadovoljna, što znači da smo napravili dobar posao. Na pitanje je li im teško odvojiti se od svojih igračaka, djeca odgovaraju kako nije, jer znaju da će time razveseliti neko drugo dijete i da će sebi moći kupiti nešto novo. Njima ovo izuzetno zabavno, pregovarati oko cijena, pa onda najčešće i ovo što zarade, zapravo si kupe neke nove igračke ovdje. Tako da evo, jako zanimljivo i jako je dobra zapravo povratna informacija od prošle godine, zato smo to i ponovili ove godine. U sklopu buvljaka održan je i simboličan nastup zabavnog centra Čarobna šuma. Radi se o grupnoj koreografiji djevojčica u dobi od 3 do 12 godina s naglaskom na suradnji, prijateljstvu i druženju. Ovo nam je tu već drugi put da dolazimo i uvijek se vesele i kad su čuli da opet tu idemo i da ćemo se surađivati tako zajedno, to je njima super, zato što ja imam 4 grupe različite generacije i onda naravno to nije isti trening, ali kad se mi spojimo, kad smo zajedno, onda je tu njima novi doživljaj i onda kad radimo grupne treninge i vani, jer zbog prostora ne možemo svi unutra, pa se onda vani nađemo, one su oduševljene. Sav prikupljeni prihod odlazi u donacijske svrhe i to za provedbu projekta Super Friend koji se bavi prevencijom međuvršnjačkog nasilja i poticanjem emocionalnog zdravlja djece. Tradicionalni sajam udruga održan je na Karlovačkoj promenadi. Cilj sajma je promovirati lokalne udruge. Na Karlovačkoj promenadi danas je održan već tradicionalan sajam udruga. Članovi udruga predstavili su svoje djelovanje široj javnosti, a u šetnju sajmom uputio se i gradonačelnik Mandić. Evo i ove godine nastavlja se naša tradicija sajma udruga i ove godine se potvrđuje da je to dobro, ne samo zbog sajma, nego i zbog samih udruga. Ovo mi je prigoda da na neki način predstave svoj rad, na neki način zainteresiraju sugrađane ostale možda za ono što rade. Mislim da ovaj civilni dio i taj civilni sektor, da ga tako nazovemo, u gradu Karlovcu, je stvarno primjer kako bi to trebalo izgledati, jer ima dosta raznih udruga, raznih aktivnosti, raznih sadržaja gdje svatko može pronaći nešto za sebe. Ono što mi sa razine grada nastojimo, uglavnom je to preko natječaja i gradskih tvrtki, ali i gradskog proračuna, osigurati određena sredstva. Svjesni smo i nekih poteškoća koje udruge imaju, a to je uglavnom ovaj dio vezan za prostor. Čest problem aktivnih udruga je taj da u samom centru grada nema dovoljno prostora za svaku od njih. Ali evo, napokrenuli smo na razini uprave jednu aktivnost i sad smo u konačnici u obilasku mjesnih odbora gradskih četvrti gdje ćemo u tim prostorima koji nisu nužni vijećima mjesnih odbora vidjeti na koji način i kako to možda onda staviti na natječaj, pa ako su neke udruge zainteresirane
da se jave. Ja vjerujem da će pravilnik biti gotov tamo negdje u siječnju, tako da bi možda u veljači već mogli o tome razgovarati. Sad koliki će biti interes, to ćemo vidjeti. Posjećenost sajma je svake godine sve bolja. Kad govorimo o sredstvima, možemo ono reći, sredstava nikad dovoljno. Ali isto tako smo i mi svjesni da ovaj naš dio koji ide, on im u biti omogućava ono svakodnevno funkcioniranje. Znači sve ono što oni u većem dijelu, što oni moraju imati da bi mogli funkcionirati, to im ta sredstva omogućavaju. Ali isto tako smo svjesni da oni na tu jednu kunu koju dobiju ili jedan euro kojeg dobiju od grada, oni će sigurno osigurati dva svoja vlastita. I to je u stvari u konačnici cilj udruga civilnog društva. Gradonačelnik se osvrnuo i na otvaranje Hrvatskog doma kojeg možemo očekivati kroz najviše 2 godine, u kome se nada da bi se moglo pronaći prostora i za udruge. Mi smo sa ekipom koja je do sad bila u Hrvatskom domu, sa kao operativom obavili niz sastanaka. A gledajte, Edison je gotov, Zorni dom već funkcionira, knjižnica ima svoje, muzej ima svoje, to je taj jedan dio formalne institucionalne kulture. Čini mi se da bi bilo dobro ići kod Hrvatskog doma prema toj nezavisnoj, neformalnoj kulturnoj sceni koja je isto u Karlovcu bogata. Sad naravno tu će trebati pronaći model jer moramo biti svjesni da sve to skupa ima svoje troškove itd. Ali evo, nekakav stav je da idemo tim putem, vidjet ćemo gdje ćemo završiti. Uz udruge ima mnoštvo sadržaja za razne dobne skupine, pa su tako djeca mogla jahati na konju. Održan je izbor za najmješanca godine. Predstavljene su nošnje raznih kudova. Na jednom dijelu promenade posjetitelji su mogli uživati u latino zvukovima, dok je na drugom kraju odjekivala tamburica. Nakon svjetske izložbe mačaka i caciba stigao je red i za izbor najmješanca. Kako je bilo, provjerila je naša ekipa. Već 8. godinu na Karlovačkoj promenadi održan je izbor za najmješanca grada. Ove godine prvo mjesto je odnijela mješanka Maša, kujica u tipu border collija i bišon havaneza. Još je mlada, razigrana, obožava se voziti u autu, na kladu, voli plivat, duge šetnje, životinje i ljude i sve, super, je najbolji pas na svijetu. Cilj ovakvih događaja je poticanje ljudi na udomljavanje pasa i buđenje svijesti kod postojećih vlasnika o odgovornoj i prikladnoj skrbi za vesele četveronošce. Udomila sam i od jedne obitelji u Zagrebu, ne iz udruge, nego su ljudi poklanjali i mi smo tražili psa i eto, tako je ona došla u našu familiju. Maši je ovo prva nagrada i ne sumnjamo da će ih još dobiti. Ovaj događaj organizirala je udruga Turbina promjena u suradnji s udrugom Najbolji prijatelj. Izbor za najmješanca je glavna aktivnost u okviru projekta Daj šapu. Moram priznati da je malo veća zainteresiranost nego inače, ali ipak on nas nekako više veseli kada organiziramo izbor za nekoliko godina, pa vidimo tog psa koji se tada udomljavao kod nekog novog vlasnika. Ove godine nagrade su bile, osim za uobičajeno prvo, drugo i treće mjesto, i za misi mistera simpatičnosti, te za super tešku i pero laku kategoriju. Moram priznati da je ovo definitivno najnezahvalniji posao ikada, pogotovo zato što smo svi strašno veliki ljubitelji životinja, tako da nekakve posebne karakteristike nisu bile možda neki tako recimo prvi dojam. Koliko je pasa bilo? Bilo je prijavljeno 42 pasa ove godine, što je jako veliki broj s obzirom u ove nazad nekoliko godina, pogotovo prije korone. Nagrade su bile simbolične, ali našim malim četveronošcima uspehar i priznanje mnogo znače. Svake godine prvašići se susreću s pregledom kojim se utvrđuje njihova zrelost i spremnost na novo veliko poglavlje u životu. Kako to izgleda te koliko djece u Karlovačkoj županiji će ipak pričekati sljedeću godinu za polazak u školu, pogledajte u sljedećim minutama. Iz godine u godinu učestalije su neke neobične bolesti za prvašiće, pa je tako prije bila rijetkost da djeca već u tako ranoj dobi imaju povišen tlak. No posljednjih godina taj postotak je nešto veći, iako i dalje vrlo malen. Tako je ove godine 10% prvašića imalo povišen kolesterol, no ipak situacija nije dramatična. Porazgovarali smo s doktoricom Sanjom Čurjak sa službe za školsku medicinu. Od 4 tima pregledali smo oko 1044 četvero djece na području Karlovačke županije i u komisijski smo predložili da bi 93 djece dobilo odgodu
Znači 93 djece je odgođeno na području Karlovačke županije za ovu školsku godinu koja je sad počela. To je 9% djece i to je nekako u prosjeku i države naše, oko 9-10%. Prosjek je u granicama kao i prijašnjih godina, a najčešći razlozi odgode su poremećaj govorno-jezičnog razvoja. Odmah zatim dolazi poremećaj pažnje i koncentracije, zatim ADHD sindrom, intelektualne teškoće. Sve češće je emocionalna i socioemocionalna nezrelost, što je vrlo važan segment prilikom procjene spremnosti djeteta za školu. Nije bilo uvršteno u razlog odgoda, sad po pravilniku može biti razlog odgoda djete odgođeno. Je svako ko je to za dobrobit djeteta, što mi stručnjaci zagovaramo, ako dijete nije socioemocionalno zrelo, da mu se da još jedna godina da bi onda da se ne slomi na početku školovanja. Djecu u Karlovačkoj županiji pregledavaju 4 tima oformljena od liječnika specijalista školske medicine i jedne prvostupnice sestrinstva. Kompletan pregled vrši se u ambulanti, a prati se vid, sluh, tjelesna visina i težina, pregled grube i fine motorike, grafomotorike, te se procjenjuje emocionalna i socijalna zrelost, percepcija i psihički razvoj. Da li će neko dijete, to što ste me pitali, biti odgođeno od upisa u prvi razred, ne odlučuje samo liječnik, specijalista školske medicine, odluka je komisijska. A članovi komisije su osim liječnika, specijalista školske medicine, stručni suradnik škole. To je znači ili psiholog, logoped, pedagog, defektolog, socijalni pedagog koji radi u školi. Također učiteljica razredne nastave i učiteljica hrvatskog jezika. Po završenom pregledu u ambulanti te završenih testova u školi donosi se zajednička odluka o mogućoj odgodi. Prije svega u obzir se uzme i mišljenje i detaljni anamnestički podaci roditelja, te u savjetu sudjeluju i drugi stručni suradnici. Vatrogasna zajednica Karlovačke županije bila je domaćin prvog natjecanja vatrogasnog podmlatka koordinacije Središnje Hrvatske koje je održano na Vunskom polju. Vatrogasna zajednica Karlovačke županije domaćin je prvog natjecanja vatrogasnog pomlatka koordinacije Središnje Hrvatske koje je održano na Vunskom polju. Na natjecanju su nastupile 24 ekipe iz Karlovačke, Sisačko-moslavačke, Bjelovarsko-bilogorske i Zagrebačke vatrogasne zajednice. Izvodile su se 2 vježbe i štafetna utrka na 400 metara s preprekama. 3 prvoplasirana odjeljenja iz svake kategorije dobila su pehare, a svaki natjecatelj vatrogasnu medalju. Evo, imamo 2 discipline u tom dijelu. Jedna disciplina vježba sa vatrogasnim brentačama. 3 su brentače, u svakoj znači grupi su po 3 člana, pošto i 9 sudjeluje. S tim da dvojica nose vodu, nalijevaju u brentaču, treći otvara poklopac, odmotava crijevo i sa mlaznicom, i kad ovi naliju 2 kante, pumpaju i gađaju metu. Oni koji to prije naprave, imamo sudačku komisiju koja štopa vrijeme, znači vrijeme se onda na takav način onda i boduje i uvrštava. Dalje imamo i štafetnu utrku koja je na 400 metara, a 9 je natjecatelja, znači imamo 2 skraćene staze, tako da je to 400, će bilo 450 po 50 metara, dok ovi svi drugi znači imaju 7 po 50 metara trče. Evo, to je uglavnom to i imaju 3 prepreke u tom dijelu, imamo preskakanje jedne prepreke, imamo spajanje tlačnih cijevi na radnici, odpajanje i tako dalje. U kategoriji vatrogasnog pomlatka natjecala su se djeca u dobi od 6 do 12 godina. Svaka ekipa sastavljena je od djece koja su na svojim županijskim natjecanjima već osvojila prva 3 mjesta u kategoriji pomlatka. Svaka ekipa ima 9 članova koji se natječu i 10 je rezervni član i 2 voditelja. U biti 12 članova je ukupno u svakoj ekipi koja je ovdje. Brzina je glavni kriterij ocjenjivanja, ali postoji i pravilnik koji određuje koje greške se smiju, a koje ne smiju napraviti, odnosno je li ekipa pravilno odradila vježbu ili nije. Nagradu dobivaju prve 3 ekipe iz svake kategorije, dobit će pehare i sve ekipe će dobiti vatrogasne medalje. Tako, a to je najbitnije za djecu, da oni svi dobe medalju, da su svi zadovoljni, pehar tako.
ostaje u DVD-u, a oni se ponose, nose tu medalju i to, to sigurno moramo uvijek nastojati tako da u biti nagradimo sve koji su djeluju tu. Koordinacija Središnje Hrvatske ujedno je i najbrojnija koordinacija Republike Hrvatske i čini 1/3 ukupnog državnog DVD-a, pa ne čudi da se okupio ovako veliki broj natjecatelja. Tekvando itekako živi u našem gradu. Vrijedni članovi karlovačkih klubova ostvaruju sjajne rezultate na gotovo svim domaćim i inozemnim natjecanjima, a jedan od klubova s najvećim iskustvom, Banija Pandas, već se sad naporno priprema za sve ono što ih očekuje u narednom periodu. Trener Neven Trbojević ponosan je na sve svoje borce i ne sumnja da najveći rezultati i uspjesi tek dolaze. Iza tekvando kluba Banija Pandas izazovna je i zahtjevna natjecateljska godina. Nastupili su na raznim kriterijskim turnirima gdje su se borci morali izboriti za plasman kako bi sa nacionalnim timom sudjelovali na europskom prvenstvu. Završni turniri bili su pak državna prvenstva. Prvo, recimo, na državnom kadetskom prvenstvu imamo državnog prvaka Marka Fička koji se nije uspio kvalificirati na europsko prvenstvo, ali odradio je odlično državno prvenstvo i je ostvario svoju prvu titulu kao državni prvak. Nakon toga imali smo juniorsko državno prvenstvo. Na državnom juniorskom prvenstvu imamo dva državna prvaka, to je Lucio Matuzić, on je u svojoj kategoriji do 63 kg nastupio, on je potvrdio svoj nastup na ovim kriterijskim turnirima i on je kao najbolji u svojoj kategoriji nastupio na europskom prvenstvu. I Sara Pejnović, ona je isto bila osvojila titulu državne prvakinje. Ona je isto se tako izborila i nastupila je u Estoniji na europskom prvenstvu. Nastupilo se i na mlađem seniorskom državnom prvenstvu na kojem su se Petar Fičko i Lucio Matuzić uspjeli plasirati na europsko, koje će se krajem godine održati u Rumunjskoj. Na toj državnoj smotri Banija Pandas osvojio i titulu viceprvaka Hrvatske, što je dodatan pokazatelj kvalitetnog i kontinuirano dobrog rada u klubu. Vrlo sam zadovoljan sa ovim domaćim natjecanjima. Onda smo i nastupili u 8. mjesecu na europskom prvenstvu i tu nisam baš zadovoljan sa samim rezultatom, zato što sam očekivao malo više. Recimo Lucio Matuzić, on je već iskusan borac, koji je ovo moje zadnje juniorske godine, od njega sam malo više očekivao, ali eto tako se splet okolnosti su tako bile da od ždrijeba nikako, već sam par puta sam spomenuo kako mi nikako ne odgovara srednji dio, to jest pauza ova koju smo se naučili da, znači, tekvando ima dva natjecateljska perioda. E sad, od prošle godine se to sve spojilo u jednu i sad smo mi trajimo kroz cijelu godinu. Sportašima je potreban odmor, a s obzirom na ovaj novi tempo nisu ga nažalost dobili. Još se trebam priviknuti, ovo je sad nešto friško, novo, tako da što meni inače ne odgovara, ali jednostavno moraju se i sportaši, mora se i trenera, se moramo i psihički i mentalno se pripremiti za novu natjecateljsku sezonu. Ali ovo je sve u komadu, sve tamo nije trebala završiti ovo, a već smo počeli sa trenezima za europsko prvenstvo, tako da mogu tu krivnju i na sebe isto, jer prošle godine isto tako bilo na svjetskom prvenstvu, da smo loši start imali na svjetskom, ove godine na europskom, ali evo, očekuje nas još jedno europsko prvenstvo u 21, pa ćemo vidjeti što ćemo tamo. To je na samom kraju godine, pa ćemo vidjeti što ćemo tamo napraviti. Zanimalo nas je imaju li naši borci, kao i trener, određene rituale prije samih nastupa. Rituali su uvijek moram... Sad, pitanje, moram uvijek nešto nositi crveno na sebi. Da, to je već uvijek, to već od kad klub postoji i od kad smo krenuli trenerske vode. Tako da, recimo, kad se sjetim Mateja Kunović, kad je nastupala, uvijek je morala imati na lakirane crvene nokte. I tako, to je uvijek nešto crveno moralo biti, tako da ta crvena boja mi je uvijek davala, na kubik, valjda se nabrijemo na nju i uvijek nešto tako mora biti. I ne znam, rituali, ako prvo kolo, tamo prazno jel, kod sportaša je onak dosta popularno, tako i mi isto, ako ja gledam po sebi, ako nešto odradim i da pobijedim u 2-3 borbe, onda slučajno ako nisam jeo ni pio, onda neću piti ni dalje, dok ne završi se natjecanje.
to su te neke stvari. Da, to svako radi po sebi, tako i mi imamo tako neke stvari koje tako i sportaši sigurno imaju. Mi našim vrijednim borcima želimo puno uspjeha i dobrih rezultata na svim predstojećim natjecanjima i da ostvare sve svoje ciljeve. Bog gdje su, evo još jednom misli sportića. Evo, s nama su tu naše vrtićanke i one će danas pokazati vježbice koje smo pripremali samo za vas. E, ovako, ajmo ovako. Stanite se, ajmo vas dvije unutra, vi tu se lijepo sjednite dolje i čekajte red. Znači, zadatak je da pronađete lampicu koja svijetli. Dobro, svijetit će žuta lampica, a vi morate koja će biti najbrža i morate lijepo trčati i udarati. Može? Radimo agilnost. Može? Evo, ja ću upalit. Evo, pripremi. I, op, ajmo, brzo, hop, brzo, brzo gledaj, brzo gledaj, brzo gledaj. Tako, ajmo, hop, brzo, brzo. Hopa, ajde, brzo, diši se, diši se, diši se. Diši se, ajmo. Ajde, brzo, dije. Ajde. Da, ali probajte da ne bacate se, nego da ste na nogama cijelo vrijeme. Hop, ajmo, brže. Ajde, probaj što više. Ajmo. Nemoj stajati na istom mjestu, ajmo. Dobar. Kraj. Ajmo, sljedeće dvije. Da vidimo. Nemojte čuvati jednu svjetlo, nego cijelo vrijeme moraš, koja će više. Može? Ajmo brojati. Oči, kom ćeš ti brojati? Ti je Leni broji? Može, a ti onda njima broji, može? Ajmo. Znači broji koliko će puta udariti, može? Se spremni, a vi se sjednite. Ajmo, pripremi. Kreni. Sad, ajmo, hop. Ajde, brzo. Tiho, brojite, ajde. Ajmo, brže biti. Ko će više uvatiti, ajde. Ajmo, digni se brže, ajde. Ajde. A čekaj, nije ni udarila, nemoj brojati ako nije udarila. Ajde. Brže biti. Ajde, moramo malo brže to raditi. Ajde, vladi. Odlično, super. Ajmo, sljedeća. Sad ćemo ovako. Sad ćemo ovako stari, gledaj. Tako, jedna tu. E, a znate kako ćemo sad? To ćemo sad malo bliže staviti, ali morat ćete nogom dotaknuti. Sad ste rukom, a sad ćete nogu morat postaviti. Može? Tako, dotaknuti nogom. Ajde, sad smo radili s rukom, sad nogom. Ajmo, može? Pripremi. Čekaj. Ajmo, kreni sad. Ajmo. Hop, top, tako. Nagazit, ajde, dotaknut samo, hop. Ajde, tako da, ajde. Hop, bravo, ajde. A moraš dotaknut. Tako da, ajde. Hop, tapni, tako da, tapni, hop, ovako. Tako, ajde. Brže nogom, ajde. Hop, ajde. Hop, ajde, brže nogom. Hop, ajmo druga. Ne, moraš ovo napraviti, gledaj. Ne gazi. E to, da, ajde. Gdje? Super. Ajmo, zamijenite. Da vidimo kako ćete vas dvije to odraditi. Može? Ajmo. Hava. Idemo. Ajmo. Ajde. Nemoj kad ne svijeti, nemoj staviti kad ne svijeti. Tamo ajde. Brže se moramo kretati. Ajde. Gore. Dotakni. Bravo, super. E, sad ćemo ovako. Gledajte sad kako ćemo. Sad ćete ovako, sad ćemo rukom isto radit. Ovo je tvoj čunj. A ovo je tvoj čunj. Čekaj. E sad ovako. Kada zasvijetli, vi trčite, dotaknut ga. Kada ga dotaknuš, moraš ići oko čunja i opet ići na drugu. Koja će biti brža? Može? Jeste shvatile?
Pripremi, kreni. Ajmo, brzo, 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 ajde, trči. Oko čunja, sagibot oko čunja, ajmo, oko čunja. Brzo oko čunja, brzo oko čunja, hop, ništa, ako ne udari, ti udariš, i nazad, ne, oko čunja, koja će brže, ajmo. Sagibot oko čunja, ajmo. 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 Idemo. Ajmo. Hop, bravo. Bravo, ajmo sljedeće. Ajmo, Elena, pripremi. Kreni. Sad, ajmo, hop, oko. Hop, ne, rukom diramo sad, rukom, tako, hop. Oko čunja, oko svog čunja, ajde. Brzo gore, hop, i oko čunja, ajmo. Ne, oko čunja, uvijek moraš ići oko čunja kad dotakneš. Oko svog, gdje je tvoj, jel to je tvoj? Ajde, ti oko svog, ajmo, tu, oko njega. Brzo, brže, ajde. Hop, ajmo. Ajde. Udari. Ajmo gore. Ne, tako, moramo ići oko čunja. Dobro, super. E, sad ćemo ovako, gaj. Slušajte, ovako. Sada ćete biti sve četiri unutra. Sve četiri. Ajde, uđite sve četiri unutra. E, i morate gledat. I moramo gledat samo gađamo jednu boju. A ta boja će biti koja? Plava. Samo malo da vidim. Znači je plava. Plavu hvatamo. Znači više boja će svijetiti. Ajmo. Samo plavu. Idemo. Gdje je plava? Brzo. Hop, ajde. Gdje je plava? Hop. Plavu samo. Ne smiješ drugu taknu, samo plavu. Gledaj je plava. Ajde. Gledaj je plava. Ajmo. Gdje je plava? Brzo nađi. Ne, ajde, cijelo vrijeme trčat. Ne stajat. Ne smijete stajat. Cijelo vrijeme trčite. Ajde. Gdje je plava? Bravo. Ajmo, hop. Odmah trčiš, ajde. Ajmo, hvati. Ajde, gdje? Gore. Hvati plavu. Bravo. Ajmo. Super. Dalje. Gdje je? Nije gotovo. Ajde. Idemo još. Ajmo. Hvati. Ajde. Koliko još? Još jedna. Gotovo. Bravo. Jesi? Super. Ajde, dođi ovdje. Ajmo sad. Sad ćete dvije, istu sličnu vježbu. Samo ćete dvije. E ovako, slušaj, kada nađete plavu morate doći i dotaknuti čunj. I onda opet ideš na plavu dotaknuti čunj, može? Ajmo pripremi. Kreni. Ajmo, hop, idemo. Ne digiraš, vrati se nazad. Ti si sljedeći klik, ajmo. Ajmo, brzo. I dotakni čunj. Ne, dotaknu čunj kad krenete. Uvijek čunj dotaknut. Ti ako promašiš, dotakni čunj. Čunj dotaknut. Čunj dotaknut i odmah nazad. Ajde. Ne se bacat. Ajde, čunj dotaknut i brzo. Ajmo. Idemo, dotakni. Ajmo, još malo. Dobra. Dobra, ajmo vas dvije, pripremi, kreni, sad, ajmo, imamo, nađi, ajde, gdje je plava, ajmo, bravo, ajde, dotakni, hop, ajmo, brzo, ajmo. Ajde, samo brzo moramo tražiti, a ne bacati se svaki put na pod.
Ajde. Hop. Kraj. Dobar. Jel je? Ajde, ajmo gore. Da se evo pozdravimo. Evo draga djeca, to je bilo sve u ovoj emisiji i do iduće emisije vidimo se. Pozdrav svima, bok!